Ovako, Francuzi prave stajalište za dugotrene vozače. Pazi, dugotrene. Znači, WC sa svim pratećim objektima, kao što su tuš za spršivač, za kamionđije. Veliki parking prostor za kampere sa gornje strane. I dole. Ovde gore ima igralište za decu, za zancije raznorazne. Sve u svemu, fenomenalno mesto. Ovo je na putu, tako reći, pored puta, autoputa.